proračun Krapinsko-zagorske županije veći za 30%, iznosi više od 264 milijuna kuna. Kako spasiti život? U Zaprešićkoj gradskoj vijećnici održano edukativno predavanje o korištenju defibrilatora. Učeničke zadruge u prostorijama Zagrebačke županije pokazale svoje proizvode. U muzeju Matija Skurijeni otvorena nova izložba Željka Karaule. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Protiv proračuna za 2019. godinu Krapinsko-zagorske županije glasovalo je 11 oporbenih vijećnika strahujući od novih zaduženja. U nadolazećoj godini Krapinsko-zagorska županija trebala bi raspolagati sa 33% više sredstava, a unatoč žestokoj raspravi između HDZ-ove oporbe i SDP-ove vladajuće većine, s 23 ruku za, ipak je usvojen proračun težak 264 milijuna kuna. Žestoka rasprava razvila se oko izglasavanja županijskog proračuna za 2019. godinu teškog 264 milijuna kuna. Sljedeće godine u županijskoj blagajni trebalo bi biti 66 milijuna kuna više. Oporba predvođena HDZ-om proračun nije podržala, ali je predložila dva amandmana u iznosu od 2,8 milijuna kuna, kojima bi se osigurali besplatni školski udžbenici za srednjoškolce i povećala izdavanja za sport. On se odnosi na sufinanciranje nabavke udžbenika za srednjoškolce. Znači, simbolično po 500 kuna po učeniku, otprilike imamo negdje oko 5000 učenika srednjih škola i mislim da je to čisto simbolična gesta. Jedna stavka nije zadirala u smanjenje iti jednog kapitalnog projekta. Amandmani su odbijeni. Ovo što sada izdvajamo je ostalo na razini prošle godine, s time da vidite da ulažemo u sportske dvorane koje će služiti osim školi i naravno sportskim udrugama i klubovima za treniranje. Što se tiče drugog amandmana Hrvatske demokratske zajednice od 2,5 miliona kuna za knjige za srednjoškolce, proračun je odličan, sam predlog je odličan. Međutim, problem je osigurati 2,5 miliona kuna, a sam rekao da smo vrlo teško složili proračun upravo zbog ovih silnih investicija koje imamo. Oporbeni vijećnici skeptični su i prema novim najavljenim zaduživanjima, nužnim kako bi se osigurala vlastita komponenta za realizaciju projekata koje sufinancira Europska unija. Mi za ovakve velike projekte, a projekata je preko 145 milijuna u realizaciji, naravno, a izvorni prihodi nisu rasli tom dinamikom, da imamo određenih problema. To je prepoznala i Vlada Republike Hrvatske, pa da je rekla da zaduženje općina, gradova i županije koje su za europska sredstva ne ulaže u ukupno zaduženje, a i ovo što smo mi zadužili se sa grace periodom od 2 godine, da nam prve rate naplate dolaze tek u 2020. odnosno 2021. kad će nam izaći kredit za opću bolnicu Zabok, i mi na niti jedan način nismo ugrozili poslovanje same županije. Obraćajući se vijećnicima, Kolar je naglasio kako ima jasnu viziju razvoja Krapinsko-zagorske županije. Uz poduzetnički inkubator u Krapini, gradnju školskih sportskih dvorana i energetsku obnovu škola, naglasak je na projektima u zdravstvenom turizmu, specijalnih bolnica u Krapinskim i Stubičkim Toplicama. U Zaprešićkoj gradskoj vijećnici danas je održana edukacija o korištenju automatskih vanjskih defibrilatora. Jedan takav aparat postavljen je i na Zaprešićkoj šetnici ispred zgrade policije, a riječ je o malenom prijenosnom uređaju za pružanje prve pomoći u nesrećenim osobama. Masaža srca i umjetno disanje osnovni su načini reanimacije u nesrećenih osoba. Ako se ikada nađemo u takvoj situaciji, dobro je znati kako postupati. Unazad godine dana i u Zaprešiću je postavljen aparat koji će ovakve situacije olakšati svakom laiku, a u gradskoj je vijećnici danas održana i edukacija na tu temu. I to je jedan jako, jako korisni uređaj čijom pravovremenom uporabom se može značajno doprinijeti spašavanju ljudskih života. Upravo zbog toga smo i danas osmislili jednu radionicu na kojima svima zainteresiranim građanima pokazujemo osnovne mjere održavanja života. Poput jednog vrlo pametnog mobitela, aparat vas korak po korak vodi kroz pomoć unesrećeniku, dok ne dođe stručna pomoć.
Zato bih skrenuo pozornosti na to da je izrazito važno kada nazovete hitnu medicinsku pomoć i kada se neko sruši, automatski se znači tijekom poziva već šalje ekipa na mjesto nesreće, događaja. Ali cijelo to vrijeme s vama je na liniji djelatnik prijavno-dojavnog centra koji morate odgovarati na sva pitanja baš iz razloga da vam pomogne dok hitna medicinska pomoć ne dođe. Zaprešički defibrilator nije nikada korišten, ali dobro je znati da je na raspolaganju i kako ga najbolje upotrijebiti. Nadam se da neću biti u prilici koristiti ga, ali neke osnovne stvari sam i dojam uopće kako njega koristiti je, sam na tom predavanju eto dobila. Tako da mislim da je u svakom slučaju korisno znati, da je korisno da postoji, bez obzira što će hitna svoj dio odraditi. Nadam se da ne bomo nikad trebali to koristiti, ali ako bi trebala, stvarno je lako upotrebljiv, glasno sve govori što treba napraviti i evo, zadovoljna sam. Kada se nađemo u situaciji da nekome možemo spasiti život, ne treba čekati. Bitna je pravovremena reakcija, kako ne bi došlo do težih oštećenja mozga. Ovi vanjski defibrilatori pomoći će vam u vašoj namjeri da pomognete drugome. U prostorijama Zagrebačke županije održala se božićna prodajna izložba učeničkih zadruga. Brojni učenici iz svih krajeva županije tako su pokazali što su sve naučili izrađivati na izvannastavnim aktivnostima u svojim školama uz pomoć svojih mentora. Ukrasi za bor, nakit, keramičke figurice, prirodni sapuni i ulja. Sve to revno izrađuju učenici diljem cijele Zagrebačke županije. Ovaj sajam izradili smo kuglice od plastike i kuglice od stiropora, radili smo sapune, patuljke od vune i lutkice i tebe. Koliko je teško, koliko treba da se izradi jedan ukras ili jedna lutkica? Pa ne treba puno, ako ima nas puno i ako volimo to raditi, ne treba puno. A inače vodim keramičku sekciju u toj zadruzi i već prije neovisno o njoj, a pojačali smo ih još mnogo sekcija. Jedna od njih je i sekcija za izradu sapuna, pa onda imamo sekciju za uslužne djelatnosti, sekcija za osobne usluge, sekcija za pisanje projekata, sekcija za humanitarni rad. Učenje zanata i stvaranje poduzetničkog duha samo su neke od prednosti učeničkih zadruga, istaknuo je i župan Kožić. Ja prije svega se zahvaljujem njihovim mentorima koji na određeni način im pomažu da budu i kreativni, da im objasne tehnologije i da ih prije svega uče odgovornosti, radu, disciplini, ja mislim da je to bitno kroz život. Osim božićnog sajma, zadruge redovito održavaju sajmove u svojim školama, a ovakva događanja prilika su za upoznavanje s radom drugih zadruga i razmjenjivanje iskustava. U muzeju Matija Skurjeni otvorena je izložba zaprešičkog slikara Željka Karaule. Izložen je 31 rad ulja na platnu i slikarevih ciklusa Cvjetna čarolija i Sunčana strana. Riječ je o pejzažima nastalima u posljednjih 10 godina inspiriranim Karaulinim rodnim livnom. Sjećanja na krajolik svoje rodne Hercegovine slikar Željko Karaula sinoć je u muzeju Matija Skurjeni predstavio zaprešičkoj publici. Riječ je o pejzažima iz ciklusa Cvjetna čarolija i Sunčana strana, nastalima u zadnjih 10 godina. To su moja sjećanja, to je moj zapravo spomen na te dječačke sretne dane. To je zapravo prostor koji ja nosim kada je najteže, onda ga zapravo i prezentiram, pokazujem. Izložba je privukla velik broj posjetitelja. Jako lijepa i zanimljiva izložba. Poznajem rad autora, a meni je osobno ljepše i zanimljivije onaj dio u prizemlju Cvjetni motivi. Upoznata sam, sama sam iz Livna, iz tih krajeva, tako da ti pejzaži, motivi su mi poznati. Otvorenju je prisustvovao i predsjednik Skupštine Zagrebačke županije, koji je istaknuo važnost izdvajanja za kulturu.
Posebno moram skrenuti pozornost na to da je na moj prijedlog Skupština prihvatila i u proračun Zagrebačke županije po prvi puta u proračun Zagrebačke županije unijela doduše jedan mali skromni iznos sredstava, ali bitno je da je krenulo. Sredstva koja su namijenjena za otkup likovnih dijela umjetnika s područja Zagrebačke županije. Radovi slikara Željka Karaule u muzeju Matija Skurjeni mogu se pogledati do 10. siječnja sljedeće godine. Hvala vam na pozornosti, stigli smo do kraja. Ostanite dalje uz Televiziju Zapad, a do sutra u isto vrijeme lijep pozdrav!